Hvala lijepa još jednom. Poštovani gledatelji, nastavljamo Veterane mira. Imamo još nekih sigurno 10-15 minuta sa novim temama. Naime, 4. veljače 1992. godine Danijel Borović, tada pripadnik pilot nadzvučnog aviona na aerodromu Željeva, odlučio je proletiti u Hrvatsku. Obilježava se 27. obljetnica toga preleta, a nakon priloga gospodin će biti i naš gost. Najveći, najmoderniji i najskuplji aerodrom jugoslavenske vojske u utrobi Plješevice u Željavi skrivao je moćno oružje. Polijetali su i sijali smrt po čitavoj Republici Hrvatskoj. Pogotovo je bilo ovdje ugroženo, oni su ovdje u niskom letu, prišućem letu takozvanom, nadlijetali tu naša sela, sijali strah, a nažalost i smrt. U to vrijeme Hrvatska, osim malih civilnih i poljoprivrednih zrakoplova, nije imala ništa opasnije na nebu. Prvi je zrakoplov JNA oteo pokojni Rudolf Perišin, no s njim je završio u Austriji. Do tog miga Hrvatska nikada nije došla. Čekala se druga prilika. Teret je na sebe preuzeo heroj, Danijel Borović. Oteo je nadzvučni avion MiG-21 s naoružanjem. Izvesti manevar da se odvojimo od vođe kao pratitelj. I, znači, zavarati njega, zavarati radarski sustav naglim skretanjem, poniranjem dolje iznad vrha terena da me više radar ne može vidjeti i nastaviti po nekakvom planu iz glave, jer nisam mogao koristiti nikakva sredstva osim ono iskustvo i orijentaciju prostora u sam sumrak i u noć koliko je bilo moguće. Gotovo bez goriva i navigacijskih pomagala, u mraku, iznad mora i rijeke, čak je pomišljao i na katapultiranje iz aviona, no tada, bio je svjestan, Hrvatska ne bi imala prvi borbeni zrakoplov. Odlučio je ići do kraja u neizvjesnost. Problem bio pronaći aerodrom slijetanja, Pula je bilo u pitanju, jer sam znao da je tamo sve devastirano, nema nikakvih navigacijskih sredstava, rasvjete, ničega nije bilo. Rečeno mi jednostavno da će mi kamionima osvijetliti piston i to je jedan podatak koji sam ja imao. Takvu je složenu akciju Borović izveo u velikoj tajnosti i tek su malobrojni znali za nju. A poslije nje Hrvati u vojnom kompleksu Željave nisu imali nikakvu naklonost pretpostavljenih. Bilo je jako teško. Zbog toga sam i hapšen i proganjan, ali to je manje važno. Ne, u čemu je problem? Ono što smo planirali, to smo izvršili. Ono koliko smo mogli s obzirom na stanje u Hrvatskoj, slobodne aerodrome i tako dalje. O detaljima još uvijek ne mogu govoriti. Nakon Borovića još su dva hrvatska pilota otela i prizemljila jugoslavenske migove u našu zemlju. Ivica Ivandić i Ivan Selak. Hrvatsko se vojno zrakoplovstvo od tada nije maknulo dalje od migova. Mi smo prošli jedan proces kojim smo dokazali da smo sposobni izvršiti, znači, nabavu zrakoplova metodološki. Mi smo puno naučili, mi nismo izgubili ovo vrijeme, a ono što je bitno, mi smo kroz ovih 27 godina očuvali Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i ja vjerujem da će se rješenje naći. Povodom prvog preleta borbenog aviona u sastav Hrvatskog ratnog zrakoplovstva na Željavi su se okupili pripadnici toga roda Hrvatske vojske i branitelji iz Like, a na spomen obilježju u Korenici svi oni, te izaslanici, predsjednice države, sabora i vlade, položili su vijence i zapalili svijeće. Evo nas ponovo u studiju. Nakon ovoga priloga, gospodine Borović, s pažnjom ste gledali, slušali ovaj prilog i prisjetili se. Vi ste naš gost, lijepi pozdrav, dobrodošli Veterane mira. Hvala i vama što ste me pozvali, pozdrav vašim gledateljima i svima koji su sudjelovali u stvaranju ove naše Republike Hrvatske. Dakle, prije 27 godina vi ste bili pilot, odnosno prvi pilot koji je letio na borbenom nadzvučnom avionu i preletio u Hrvatsku sa aerodroma Željeva. Tada jednog vrlo čuvanog, vrlo zaštićenog aerodroma u to vrijeme. 92. godina, veljača. Da, aerodrom Bihać, odnosno zrakoplovna baza Željava, je bila do tada najtajniji i najčuvaniji aerodrom u ovom dijelu Europe, koji je specifičan po tom monumentalnom podzemnom objektu koji je čuvao svu tehniku i ljudstvo sa 30 dana je bio autonoman po svim pitanjima života i rada. Kako ste se vi odlučili? To je vrijeme, u 10. mjesecu godinu prije je prvi preletio pokojni Rudolf Perešin, ili tako? Tako je, Rudolf Perešin. Inače, moje generacije, mi smo skupo počeli školu 1973. godine i na kraju smo i službovali u Bihaću, kasnije u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu. Je li vam to bio poticaj kad ste čuli da je gospodin Perešin preletio? Mi smo bili u dogovoru već prije
noć prije odlaska u Austriju bio kod mene u stanu. Smo bili zgrada do zgrade. Naravno, to se nije znalo. Čito u to vrijeme, znači i ranije par mjeseci, već smo mi razmišljali nekim stvarima kao Hrvati, nismo mogli podržati ono što se događalo već od slovenskih događaja u 6. mjesecu 1991. godine. I pogotovo kad se težište zbivanje prebacilo na tlo Republike Hrvatske tadašnje kao članice bivše države. I do tog trenutka kad je Perešin otišao, mi smo bili praktično u nekakvoj informativnoj blokadi, nismo imali ni prave informacije, nešto se moglo načuti, bile su to neke političke nastave, uvjeravanja, jedinstvena država je na štiti. Da. Ali ste imali čvrstu želju, ideju? Imali smo želju, tako je. I onda se njemu se to ostvarilo, taj dan. Ali, nažalost, država Hrvatska još nije bila priznata i on je sletio u Austriju. Taj zrakoplov nikad nismo dobili. Poslije njegovog preleta, čuli ste na ovom prilogu da su neki ljudi bili uhapšeni, pritvarani, ispitivani, kako se to moglo dogoditi. S obzirom da smo rekli da je taj aerodrom strahovito bio tajan i čuvan, sva sila tih obavještajaca, bezbednjaka je bila vezana, pogotovo prateće pilote i osoblje koje obsluže zrakoplove i treba biti oprezan. Tako da je ta komunikacija svedena ono, u kontaktima, na minimum kontaktima, telefonom se nije moglo se prisluškuje. Da, pretpostavljamo da je. A ono što je vama još otežavajuća okolnost, s vama je bila obitelj, je li tako? Supruga i dijete. Tako, to je bio poslije Perešinog preleta je rečeno, taj general koji je tada bio je prijetio da više se to ne smije dogoditi, kako će dobiti rat ako je aerodrom pun ustaša i tako nekakve priče. I prvi ko pokuša iznijeti i jednu fotelju stana, bit će uhapšen. Znači, to je bila je nekakva nit vodilja. Ali ni to vas nije spriječilo? Ali to nas nije spriječilo. Ja sam morao jednostavno tako tempirati, pretvarati se da sve je besprekorno, raditi sa kolegama, održavati, šaliti se, a istovremeno pripremati taj podvik na način da u isto vrijeme moja supruga i sin koji je tada imao 4 godine i malo više, budu izvučeni iz okruženja Bihaća. Jer bitno je reći da je već mjesecima prije Bihać, odnosno aerodrom smeđen u takvom području, da na bilo koju stranu se krenulo, nailazilo bi se nekakve prepreke, barikade i ostalo. I dajte nam malo gledateljima sad plastično opišite. Avion ste uzeli tajno. Trebalo je doći do aviona, sjesti i krenuti. Ovako laički govoriti. Pa trebalo je doći, da, nije to ono, vidiš tamo bicikl, sjedneš na njega i odeš. Da, da, da. Znači, da bi avion poletio zrak, to je cijela ekipa koja se brine o njemu, opsluživanje. Znači, ne sam punjen avionom, nego dolazak. U jednom nisam je mogao bilo kad odlučiti, nego sam morao čekati priliku koja će se dogoditi. A po danu sam već mjesecima prije bio maknut s letenja, ja i Šturo je kolega, pa smo slani u Beograd na preglede gdje smo nas onesposobili na nekakvoj bazi neurotično ponašanje prouzrokovanom situacijom. Uglavnom niste trebali voziti. Nisam trebao. I kako ste se vi odlučili? Dajte nam, molim vas, taj trenutak. Pa došlo do određenih kontakata sa Zagrebom. Jedna osoba koja je sad u prilogu, vidjeli ste ga, Slavko Hodak, koji je dobio zadatak da pronađe ljudi koji bi bili spremni na to, a bio je službe, ali Hrvati naše u toj službi bezbjednosti. I mi smo tu onako napipavanje, mic po mic, kako bi rekli ljudi, nije se mogu otvoreno razgovarati, nikad ne znaš jasno kako će to ispasti. I uspjeli smo nekakvim kontaktima od Zagreba doći do toga da bi trebalo jednog dana prebaciti avion, odnosno preletiti. Kad se ukaže prilika, kada država bude priznata. Jer ovaj Perešinov je ostao, nažalost, da. Ali vi niste to čekali, nego ste 4. veljače, ili tako? 4. veljače ste. A zato što nisam došao prije u priliku. Prije toga je bilo nemoguće, jer tek pred Božić, 2-3 dana prije Božića 1991. godine je prvi aerodrom na teritoriju Hrvatske oslobodan. Znači, pričamo o aerodromu Pula. To je bila Pula. Znači, nije se imalo gdje sletjeti. I prije toga opet bio službe zrakoplova. I kada ste letjeli, rekli ste da je to isto bilo lutanje, da je bio... To su bili isto odsutni trenuci. Problem je bio u tome što se situacija zakomplicirala na način da sam ja trebao sletjeti u Pulu pred noć, u sumrak, kako sam planirao, jer sam znao da je tamo devastirani aerodrom, sve je bilo uništeno. Instalacija, osvjetljenje, znači niški specijalci kad su odlazili su uništili sve što se moglo. Vi ste letjeli negdje iznad Velebita? Pa ja sam onda kasnije poletio u Bihaća jer je bila priprema zrakoplova, kasnila se i ja sam trebao sletiti u 17.20 taj dan, a tek sam u 17.33 poletio iz Bihaća. Znači čekalo me potpuno noć i totalno se sve poremetilo. I loše vrijeme je bilo pa sam lutao, više nije bilo plana, nema rezervnog plana, nema GPS-a, navigacije, ničega. Samo iz glave što sam mogao kroz brzino vrijeme. Evo, na kraju ste ipak sretno sletjeli. O tome detalje, nažalost ne možemo svaki detalj, jedne ove vrlo filmske priče, moramo tako reći, filmske priče sigurno,
ste iznijeli u svojoj knjizi Prelet za Hrvatsku. Daniel i Snježana Borović, vaša supruga, tako? Tako je, ona započela priču, a ja sam poslije dopunjavao. Da, sigurno da i ona priče, ima svoje priče. Jer su oni su imali put, dva dana su putovali preko Međugorja, Hercegovine, pa na Split, pa dva dana čekali, tajno je bilo da ih ne otkriju. I da bi se sastali. Tako, da bi se u Zagrebu našli nakon dva dana i onda smo na dnevniku pustili tu vijest u uspješnom preletu. Na dnevniku Hrvatske televizije. Tako, na dnevniku Hrvatske televizije. Te vijesti postoje. Recite mi još, čekate izdanje ove knjige, sve ste tu sažali svu ovu, kao što smo rekli, filmsku priču. Prelet za Hrvatsku Daniela Borovića iz aerodroma Željeva u blizini Bihaća u Hrvatsku. Ta priča će ugleda svjetlo danas skoro ili? Pa evo sad konačno. Radite na tome, možemo tako reći. Pa radimo to već 10 godina. Da. I sad smo nekakvim pregovorima da bi konačno to trebalo nakon toliko vremena si realizirati. I svakako ste htjeli, evo prije ovoga, kada smo se pripremili razgovor, svakako ste se htjeli na kraju ovoga razgovora i zahvaliti kome? Pa htio sam se zahvaliti jednoj udruzi branitelja iz razloga što poslije 10. godišnjice mog preleta nije bilo nikakvih obilježavanja uopće tog događaja koji je veoma značajan iz toga svega. I tek kad je došla 25. godišnjica, znači 4 stoljeća je trebalo proći, kad se za to je zainteresirala udruga branitelja općine Plitvička jezera i njihov predsjednik gospodin Ivica Jandrić, i od tada obilježavamo sad već 33. godinu tu obljetnicu na prostoru aerodroma i u Korenici. Jer je prostorno vezan aerodrom za njihovo. Jasno, za to područje. Gospodin Borović, hvala vam lijepa što ste evo i ove minute podijelili s nama i bar nam dio ispričali svoje bogate filmske priče, gotovo filmske priče koje ste imali 4. veljače 92. godine kada ste preletili s aerodroma u Hrvatsku prvim borbenim na zvučnim avionom. Hvala lijepa još jednom. Ostanite s nama do kraja, poštovani gledatelji. Slijedi još jedan prilog.